Iznenađenje u nedelju bilo je kada je Dimitrije Mijatov napustio Velu Parova pošto je imao najmanju podršku publike. U duelu sa Ramelom odlučivale su nijanse, ali na kraju je ipak Mijatov napustio najgledaniji zabavno humoristički program na Balkanu. Znao sam da će doći do ovoga, rekao je Dimitrije, što je iznenadilo sve takmičare. Koliko je Mijatov bio ubeđen u ovakav ishod, najbolje govori činjenica da je jedini od svih takmičara predvideo tačan redosled ispadanja. Prvo mesto na tabelu zauzila je Jelena Golubović sa 72,6% glasova gledalaca, zatim Mili, posljednjega Kiki, zatim Ramel sa 6,3% i na kraju Mijatov sa samo 5,2% glasova.